Gospodine, danas je dan tišine, dan u kojem zemlja šuti, a srce čeka. Tijelo ti počiva u grobu, ali vjera još uvijek gori u srcu tvoje majke. Uči nas vjerovati i onda kad ne vidimo. Uči nas čekati tvoje uskrsnuće u trenucima tame. Primi našu molitvu i pripremi nas za radost novoga života. Uskrsni, Gospodine, i u nama. Amen.